Koja bi to bila klasična poslastica ako to ne bi bio komadić ili dva čokoladne torte? Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal Gamala Sweet Art. Danas pravim jednu veoma ukusnu čokoladnu tortu koja ima dvije kreme. Jedna je čokoladna, jedna je šlag krema. Biskvit je fantastičan, uredan, lijepo se reže. Torta je veoma stabilna, čvrsta, možete je koristiti kao donju tortu ako pravite torte na sprat. Pošto čokoladna krema treba da se ohladi, počet ću prvo sa pripremom te kreme. Za čokoladnu kremu dodat ću 2 pudinga od čokolade, 3 kašike šećera i malo mlijeka od pola litre. Ostatak mlijeka prokuhat ću u šerpici. Pripremljenu smjesu od pudinga dodat ću prokuhalom mlijeku i nastavit ću dalje da miješam dok se smjesa ne zgusne. Čim sklonim puding s vatre, dodat ću 75 grama čokolade i miješat ću dok se čokolada ne istopi. Vruću smjesu presuću u drugu posudu, prekriću je plastičnom folijom i ostaviti je da se ohladi. 6 bjelanaca umutit ću sa prstohvat soli u čvrst snijeg. 6 žumanaca umutit ću pjenasto sa 90 grama šećera. U 68 grama brašna dodat ću pola praška za pecivo. Dodat ću 3,5 kašike kakao. Brašno i kakao dodat ću umućenoj smjesi i sve zajedno ponovo umutiti. Pjenu od bjelanaca postepeno ću dodavati ovoj smjesi i lagano ručno izjednačiti i izmiješati. Čim primijetite da su se bjelanca izjednačila sa ovom smjesom, prekinite sa miješanjem da ne bi smjesa spala. Izlila sam smjesu u kalup koji sam obložila papirom za pečenje i sada ću staviti da se peče na 180 stepeni 35 do 45 minuta. Ohlađenu puding kremu prvo ću umutiti sa mikserom. Onda ću dodati 125 grama butera sobne temperature i ponovo umutiti ovu kremu. 200 ml slatkog vrhnja ili pavlake umutit ću sa 2 šlaga u prahu. Ohlađeni biskvit prerazat ću strunom na 2 dijela. Prvu koru položit ću na ovaj karton, zatim ću je premazati sa marmeladom od Kajsije. Pola čokoladne kreme premazat ću odozgo. Također pola šlaga rasporedit ću preko kreme. Položit ću drugi biskvit preko šlaga. Premazat ću biskvit sa marmeladom od Kajsije. Preko toga ponovo nanosim čokoladnu kremu. Preostali šlag premazat ću preko kreme. Položit ću i zadnji biskvit i malo pritisnuti. E ovako, ovu tortu sada možete da premažete sa šlagom ili sa čokoladnom kremom. Pospete malo sjeckane čokolade i vaša poslastica je gotova. Ja sam razmišljala da je danas ukrasim malo drugačije, da je dekorišem u nekoj jesenjoj varijanti. Kao što ste vidjeli, ovu gornju koru sam i malo zaoblila da ne bude tako oštra, pošto želim da napravim da ova torta izgleda u obliku bundeve. Mislim da ću taj efekt dobiti sa kremom. Sada ću je premazati sa tankim slojem kreme. Ovdje sam napravila Swiss Meringue kremu i obojila sam je u narančastu boju. Ako želite recept za ovu kremu, možete ga pogledati ovdje. Sada ću tortu premazati
tankim slojem i ostavit ću malo u frižider da se fil stegne. Pošto se je krema na torti malo stvrdnula, sada sam stavila kremu u ovu vrećicu i koristit ću 789 tip. I sada ću ovako vertikalno povlačiti trakice. Malo izgleda neuredno, ali već počinje da dobija onaj oblik bundeve. Ponovo ću je vratiti u frižider da se krema malo stegne i onda će mi biti lakše da radim i da je oblikujem. U frižideru sam je držala možda jedno 5 minuta i evo vidite kako se krema sada stegla i onda se može jednostavnije oblikovati. Ponovo sam je vratila u frižider i sada ću pomoću ovog alata da pokušam da skinem ove oštre ivice i onda ću prstima da je oblikujem, da je malo izravnjam. Sad sam izglačala sa ovim alatom sve ove oštre ivice i sada ću sa prstima da je ono fino oblikujem. Krema je hladna i ona sada, prsti su topli i onda ona se topi i da se premazivati. Da, vidite kako to izgleda. Ona malo i mijenja boju, ali nema veze, to je super. Mada meni i ovako neuredna izgleda, ono baš lijepo, nekako umjetnički. Eto, kako vam se čini, meni se sviđa. Sada ću je očistiti i dekorisati. U principu ovdje samo treba još drškica i torta je gotova. Ja neću stavljati drškicu, napravit ću je da izgleda kao vaza za cvijeće. Tako da ću gore sada poredati cvijeće i očistiti okolo. Sada ću tortu ovdje položiti, ovo je vještačko lišće za dekoraciju, sada ću tortu ovdje spustiti. Ja sam ovdje pripremila malo svježeg cvijeća, ali sam ga svaku ovu grančicu obložila sa zaštitnom trakom za cvijeće da ne bi ova stabljika puštala otrovnu tekućinu u tortu, da ne ošteti tortu. Također napravila sam i par ovih iste Swiss Marine kreme, ove cvjetiće, tako da ću kombinovati ove jestive cvjetiće koje sam napravila od kreme sa ovim svježim cvijećem. To ću sve poredati gore na tortu. Ove ružice koje sam prethodno napravila od Swiss Marine kreme, stavila sam ih u zamrzivač 10-15 minuta, one se skroz zalede, stvrdnu i onda ih možete ovako spuštati na kolače i još su tvrde.
oko ove punteve posuću malo mrvice od čokolade da liči kao da je zemlja. Eto, torta je gotova, nadam se da će vam se svidjeti ova varijanta jesenje dekoracije kako sam je dekorisala. Također nadam se da će vam se svidjeti i ova torta čokoladna, stvarno je ukusna, probajte, nećete se pokajati. I to bi bilo sve za danas od mene, hvala vam puno što ste gledali još jedan moj video. Nemojte zaboraviti da lajkujete ako vam se sviđa i mi se gledamo uskoro sa novim receptima i novim idejama. Ljubim vas sve, bye!